Znate svi što smo Sokoli, znači ovo je ta grupa neprijatelja koji su osnovali mjesto zajednicu Drig. A sad mi smo odradili inicijativu, dalje je na vama da izaberemo vijećnike koji će u buduće raditi za interese, nadam se, mjesne zajednice. Ja ne bi držao neke govore, sad da molim, pozdravio bih tu najnačelnik, tu je gardijan. Zamolio bih načelnika da nas obrati, to se gardijan se prekrst, blagoslovi to ovo i ajmo raditi. Boži hvala. Mjesna zajednica Drig je ovako specifična mjesna zajednica po svojoj poziciji. Jedna strategijska pozicija je ovdje imala našu čovjeku, našu klimatu, to su objekti, institucije koje treba uvažavati, koje treba poštivati, koje su značajnije puno dalje od širokog Liga, gdje sam u Širokom Liga, tako da i svi zajedno smo odgovorni za stanje nekako oko tih institucija, tako da naravno je zadaća štipa da sudjelujemo u svemu onome što se bude, što će se događati. Evo, dalje sigurno da će se uvijek nešto oko ovih naših značajnih institucija, kao što su i gimnazija i naša crkva, evo vidite samo, pa ne kažem, ti pozitivni stvari koje su nam znači crkva i gimnazija, imamo i problema, naravno, s tome tu treba raditi i rješavati da bolje funkcioniramo prometno. Ova komunala će se vjerovatno riješiti, ali se ukupna situacija je zahtjevna. A mislim da je ovaj prostor od Briga prema Dolinu, prema Mokvom, cijelom, perspektivan prostor i za budućnost. Ja sam uvjeren da će se neke stvari tu infrastruktura dogoditi koje će ovu mužu malo prebisati, malo niže i gdje će na ekspozicije uvjeti da široki Brig u narednim godinama, 10 godina, sigurno će povećati se broj stanovnika i prostore gdje će ljudi, uvjeren sam, ostavati živjeti ovdje na ovim prostorima i posebno na ovim terenima ovdje koji su dosta slobodni, a treba i evo prometno malo povezati i stvoriti uvjete da ljudi i rade i grade. Jer mislimo da uistinu se pod navodnicima ispravlja jedna povijesna nepravda, jer već davne 1846. znači prije gotovo 170 godina, kada su frati iz Čarigaja polazili ovamo, onda u zapisu stoji da su došli na nenastavljeno mjesto, na Brig pod hrast. Pa evo, nakon 170 godina nekako, vjerujem da i ova mjesna zajednica koja nosi naziv Brig, a koja je najbliže ili tako međusobno povezana sa samostanom i sa čitavim ovim našim prostorom, da će uistinu tako živjeti i djelovati. Jedna stara mudrost kaže, ujedinjeni stojimo, razjedinjeni padamo. To nam je poznato iz čitave povijesti, zato vjerujem da je smisao, a evo i od inicijatora sam čuo, ne da se razjedinimo od nekoga, nego da kao jedna manja, kompaktnija zajednica budemo što ujedinjeniji i funkcionalni. Evo, ja uistinu to i želio, da znači kao zajednica koja je međusobno, teritorijalno i društveno povezana, bude ta koja će sa svojim idejama, inicijativama raditi na što boljoj funkcioniranju i življenju na ovome našem prostoru. Sve mjesne zajednice su nama kao župi, kao samostanu jednako važne, međutim, mi smo najviše upućeni na vas jedni na druge jer smo ovdje najbliži. I zato mnogi problemi koji su vaši, problemi su i naši vezano za promet, za sve ove poteškoće koje imamo nedjeljama, koje imamo raznim svetkovinama, za i ovaj prostor, za, možemo reći, nažalost, i ovu neurednost koja se nalazi u našem okruženju,
oko čitavog prostora samostana Metkovca, Gelbaja i okolo, da zajedničkim radom pronađemo najbolja rješenja kako bi ovaj prostor uistinu bio prostor ugodnog življenja i jedna duhovna oaza u koju će, vjerujem, nakon još izgradnje nekih objekata i prostora, ljudi iz cijelog svijeta rado dolaziti i rado dolaziti. Evo na svima nama je da svojim malim korakom, svojim malim doprinosom tome cilju težimo. Ja vjerujem da će ti uistinu izabrati ljude koji imaju želju, znaju kako ideje objediniti i prezentirati tamo gdje se donose rješenja. Znači, inicijativa za osnivanje mjesne zajednice je razmatrana od strane građana sa ovog područja. Tražilo se osnivanje mjesne zajednice, prikupljani su potpisi tijekom studenog i prosinca 2014. Većinom je bio period kad su prikupljani potpisi. Prikupljeno je 320 potpisa birača upisanih u središnji birački popis. Petak 16. siječnja članovi inicijativnog odbora su u Gradskom vijeću Širokog Brijega predali tu inicijativu, poštujući odredbe statuta. Dostavljena je inicijativa sa svim traženim elementima, naziv, sjedište, područje naseljenog mjesta, obrazložen razlog za podnošenje inicijative i priloženo je tih 320 potpisa. Na 24. sjednici 30. siječnja 2015. jednoglasno usvojen zaključak o inicijativi za osnivanje mjesne zajednice Brijeg, prihvaćena inicijativa i gradsko vijeće je zadužilo gradonačelnika da pripremi odluku o osnivanju. Iza toga je pripremljena ta odluka o osnivanju i na 26. sjednici gradskog vijeća 27. ožujka 2015. službeno je usvojena odluka o osnivanju mjesne zajednice Brijeg. Od tada, dakle, mi postojimo. Na naša mjesna zajednica obuhvata sigurno preko 200 domaćinstava i procjena nekakva stanovnika je oko 800. Tako da smo mi mjesna zajednica ono, srednja u smislu nekakve grada Širokog Brijega, naravno najveća lijeva obala, desna obala, Trnu Kočevina, a iza toga tu smo blizu i mi. Broj birača je nekakvih oko 600, vrlo vjerojatno će u buduće izbori bilo kakvi vezano za našu mjesnu zajednicu biti organizirani u prostor gimnazije, treba isto riješiti. Iza te odluke o osnivanju, gradonačelnik je donio odluku o imenovanju osnivačkog odbora, to je nas šest, i naš je zadatak bio sljedeći, da pripremimo statut mjesne zajednice i druge akte i da uradimo ovo upravo što danas činimo, to je sazvati zbor građana, izabrati vijeće mjesne zajednice koji će iza toga izabrati predsjednika. Tako da naša dužnost prestaje sa današnjim danom, mi smo obavili tu dužnost koja nam je bila zadana i to je to. Dakle, danas imamo zbor građana, glavni zadatak je izabrati to vijeće i tih 17 izabranih članova će odmah nakon održanog zbora građana održati prvu sjednicu. Glavni zadatak je odabrati predsjednika. To je ukratko, dakle, što se događalo zadnjih pola godine, što će se događati danas. Prvo nam dolazi ta, Liga mjesne zajednice. A sljedeći korak u meni koji bi trebali stvarno svi dignuti se na to, riješiti neke stvari groblje Mekovac. Evo nas je ovdje koliko, znači ja mislim da vas nema sigurno, mi smo puno toga da vas nema ti napravi grobnice. To je jedan od prioriteta, znači on je došao iz Britvice, on iz Rakitna, on ima grobnicu Mekovca, mi nemamo jedni napraviti. Znači tu trebalo napraviti sigurno neki odbor za groblje ko što je bio prije ili u sastavu mjesne zajednice ili posebnu udrugu ili nešto, znači to bi trebalo po meni prvo što bi treba biti zadatak koji vijeću, što bi treba biti prioritet. Ja ispred svi zahvaljujem se, on je odradio nama svu toju papirologiju što je trebalo za općinu, za ovog onome, znači materijale, ošta pa sve. Znači on je bio naš, jedna naša od većih potpora što se tiče osnivanja. Svi smo mi pričali na sprovodin, kad neko umre, na nekim debnecim, kad smo mi smeće zabranjivali, tribalo bi mjesnim zajednicom, svi smo mi pričali tribalo bi, ali čovjek je se naša koji je to odradio pravno, stručno i ja vam s ovim putem zahvaljujem u ime svih vas. Ne moramo provjeriti, on sad ima možda ljudi tu su Briga i tako dalje, ali za ovo sad, za ovo vijećnike, vrlo je bitno jer bit će i provjera neka.
morate imati prebivalište zbrinuto. Znači, u osobnoj ono ne piše. Vi znate gdje vam je prebivalište, gdje ste prijavili. Znači, izabrani vijećnici mjesne zajednice Brig, svi odreda moraju imati prebivalište prijavljeni na području mjesne zajednice Brig. Ako preselite s područja mjesne zajednice Brig, gubite pravo da budete vijećnik, bit će neko drugi umjesto vas. Tako je po zakonu, tako je po statutu i trebamo se toga držati. Nemojte da sad nekog izaberemo, pa da se ispostavi da je prijavljen. Neće. Drugo, jel? Ništa idemo dalje. Šušci, odnosno Burići. To je tamo znači Zorana, ono prema tamo po Obri. Tamo svi ko su Burići. Evo, ako problem je po Obri, Burića. Marko, Šuš. Jeste li za? Biće sviće, ajde. Marušići sad misli nove Marušiće vamo gdje su Jančeti, Seberovići i Kitići. Imamo tu. Ja, možda li baš nas